da još jednom opišem i prinesem njegove pozornosti, kako to neki znaju reći, situaciju u Bosni i Hercegovini, jer vidim da je da su međunarodni lideri, što se tiče poznavanja situacije i stanja u Bosni i Hercegovini, u jednom potpuno zapuštenom stanju, to je rezultat nerada hrvatske diplomacije, odnosno svijesta opstrukcije ovog problema u zadnje vrijeme. Dakle, od razgovora, osim tako jednog kurtoaznog razgovora dvojice ljudi koji se poznaju skoro 20 godina, ne mogu očekivati previše, ali glavni tajnik o tim stvarima ne odlučuje i ne može donositi odluke o tome, ali se tiče saveza. Tiče se NATO saveza i operacija Altea i cijele, u stvari, vojne prisutnosti za međunarodnu zajednicu u Bosni i Hercegovini, koja je dosta komplicirana, ima nekakva dva krila, tu je Eurofor, tu je NATO, ti komandni lanci se isprepliču na način koji nije baš najjasniji. Prema tome, na jesen, ukoliko Hrvati krenu sa ostvarenjem onoga što su najavili, dakle sa svojim izborima, sa realizacijom određenog oblika samouprave, može se dogoditi da netko, meni nepoznat, jer sistem nije jasan, naredi uporabu tih snaga protiv hrvatskih građana, građana Bosne i Hercegovine, hrvatske nacionalnosti, koji su i građani države članice NATO-a, to je Hrvatska, koja, zahvaljujući vjernosti i servilnosti i kukavičluku hrvatske vlade, nema nikoga dolje, dakle, nama je zabranjeno biti u Bosni i Hercegovini. Nije da bismo poslali baš brigadu, ali par častnika bismo poslali. Dakle, mogu Turci, mogu Mađari, mogu Čilanci, mogu Austrijanci, Hrvati ne mogu, Hrvati su opasni igrači, oni će raskomadati Bosnu i Hercegovinu. Uglavnom, evo, to najavljujem danas, ali za bilo kakvu intervenciju ove vrste je kasno. Dakle, glavni tajnik ne može puno. Na meni je da na ovoj razini suglasnosti, odnosno usklađenosti koja postoji između mene i vlade i HDZ-a Plenkovićevog, komuniciram. Jer oni neće ni to. Ne? Više od toga, prema onome kako ja razumijem Ustav, a ja jedan sam od onih koji bi ga valjda trebao okvirno razumjeti, jer sam i sudjelovao u nekim intervencijama u tom Ustavu, 99,9% ljudi nije i nikad neće, da usklađivanje i zajedničko vođenje i koordinacija vanjske politike između predsjednika i vlade postavlja i određene granice, crvene crte, preko kojih nitko od nas ne bi smio ići. Plenković ih konstantno manirom seoskog uzurpatora i bukača prelazi. Mogao sam i ja, ali šta imam od toga, da zaprijetim nekakvom blokadom? To je nešto što bih najbolje probao. Probao je u hrvatskom interesu, ako tu ne postoji suglasje s hrvatskom vladom. Dakle, ja radim poslovodstvo bez naloga u slučaju da nešto što ne mogu provesti sam ne ja. Ne možemo provesti, ne možemo se uskladiti, ne možemo zajednički stav, zato što Plenković bojkotira sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. To nije jedini oblik suradnje, možemo se mi dogovoriti neformalno, pa se toga držati, ali to je najformalniji oblik suradnje, kao što je on najavio prije mjesec dana, samo službeno, pa nije ni službeno, nikako. Dakle, to je ono što ja u ovom trenutku mogu napraviti, a šta ću raditi dalje, to ću osnovno raspravljeno situacije sam procjenjivati u svakom trenutku, u svakom slučaju ću i dalje apelirati, dakle, uporno. I neću se umoriti kao trubač sa scene iz Mateševe pjesme. Kako ono kaže, kad sam slada sve te duše ljene na otpor, ja trubim, ja trubam sa scene. Nije scena, niti sam Mateš, ali ovo je pitanje otpora. Dakle, otpora jednoj tlačiteljskoj politici prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini i vidjeli smo zadnjih dana da se očitovala čak i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. Zanimljivo je, to su se očitovali u travnju, dakle, kad još nije bila započela ova naša saga i ovi prijepori i neslaganje, dakle, to je bilo spontano iz HAZU-a, nismo ni znali da to postoji. Ja sam zadnjih dana razgovarao s nekim čelnim ljudima ili ljudima, nek sad ne imenujem jer nije korektno prema njima, tako da iz onoga što govorim neću zaključiti o kome se radi, to su ljudi koji su nekakvi patrijarsi, senatori, dakle, znaju kad malo pretjerati i ne reagirati. Ja sam očekivao da se i oni uključe u ovu raspravu, jer se uključuju u svašta,
svašta što treba i bila mi je neobična njihova šutnja. Svjestan sam da bi to u ovoj paranoičnoj situaciji za Plenkovića, to je paranoja, značilo svrstavanje na takozvanu moju stranu. Svjestan sam bio da to neću lako dobiti, makar se radilo o važnom hrvatskom interesu. Međutim, onda mi je rečeno da postoji nekakav dokument koji je Hazu producirao prije više tjedana. Dakle, u vrijeme mira. I drugim riječima, ja te tražim, čuj Boras, imaš 100 kuna. A ti mi kažeš, čuj, nemam 100 kuna, ti mogu dati 1000, ali niko ne zna. Na kraju je ispalo tako. Dakle, u tom dokumentu koji je Hazu sastavio, tu je vjerojatno imao svoje prste i gospodin Kusić i gospodin Rajnje. Dakle, oni su za potrebe Plenkovića, njegovi došasnici, odnosno lijeva i desna strana, istaknuti akademici, dakle to su njihovi prijatelji i ovaj, kolege pisali. I u tom dokumentu zaista stoji, on se bavi svim, i Srbijom, Crnom Gorom, i Bosnom i Hercegovinom, i svim onim što Srbija treba ispuniti ako želi ući u Europsku uniju, u čemu ima pretjerivanja koja ne podržava, i stvari koje podržavam, jer ako s nekim želiš imati koliko toliko normalan odnos, čak i kad je u slabiju poziciju, od tebe možeš biti jasan, možeš biti principijelan koliko je to moguće, a mi sad ne možemo previše širiti neku listu naših želja, to je iživljavanje. A kako iživljavanje završava u međunarodnim odnosima, to imamo prilike vidjeti vrlo često. Ne dobro. Dakle, međutim, fascinantno što piše o Bosni i Hercegovini. Dakle, cijeljeni akademici su prije više od mjesec dana, u vrijeme mira, dakle u vrijeme kad se nitko nikoga nije opredjeljivao, kad su očito iznosili svoj stav, ono što misle, i predlagali sredstva, rekli da je Hrvatima treba ta prava o kojima sad govorimo osigurati po svaku cijenu. Dakle, hrvatski znamo, po svaku cijenu znači ne prihvaćajući za cijenu. To znači. Dakle, to je sad najbliži Plenkovićevi svrh. Kad slobodno misle, kad su pokoreni, kad ne slušaju Mataša, onda ne misli. Ja ih pozivam, dakle, da još jednom pojasni što su mislili po time. Ne pitajući za cijenu. Naime, ja pitam za cijenu, ja sam puno umjerenija. Ja pitam za cijenu i cijena koja bi bila previsoka za Hrvatsku i Hrvate, hrvatski narod je za mene previsoka cijena. Međutim, ja ovdje vidim nisku cijenu. Dakle, po svaku cijenu, to oni kažu. Dakle, ne pitajući za cijenu. Nema te cijene koju Hrvatska ne bi trebala platiti, piše Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, da bi se Hrvatima u BiH omogućilo da ih više ne zastupa u predsjedništvu čovjek kojeg nisu birali i B da ih se otme dom naroda. Eto. Mislim da je to sjajno potvorno za dogovor. U odsustvu dogovora koji Plenković bojkotira, sve što mogu je da prinosim pozornosti međunarodnih faktora, što radim cijelo vrijeme, ali neuspješno, jer imam sabotažu na stol. Kakva je situacija u Bosni i Hercegovini, što bi se to moglo izroditi, a to da bi blokirao u ovoj situaciji privremeno, kratko, jamčio ovaj proces sa švedskom tiskom, to svi znaju. To je potpuno jasna i javna stvar, ali ja to sam ne mogu napraviti. I tu trenutno stojim. Dakle, kada bismo se Plenković i ja, jer ovo je Plenkovićeva fantasmagorija, on okolo priča, to ne jednoj osobi, jer ja sam ponavljam u tim grupovima se kretao prije nje. Dakle, moje veze i kontakte su široki. On ovo svodi na naš osobni sukob i na moje i načine prema njemu, što je nevjerojatna razina izdajstva. Ovdje nema ničeg osoba. Ali kada bismo on i ja uputili istu poruku, barem 75% hrvatskih građana bi to podržalo. Ne 65%, 75%, to je potpuno jasno. Dakle, ovo je isključivo Plenkovićeva osobna sabotaža, čef i privatna karijerna avantura u kojoj točno vidi kamo smjera i što želi. To je to. Inače, vidjeli ste da sam podijelio medalje odlikovanja dobrovoljnim davateljima. Volio bi da se više ljudi može naći u mojoj situaciji i samo da se rukuje s tim ljudima pa da vidite nakon pet rukovanja kamo to vodi, to su sve radnici, ljudi koji su radili rukama u životu, dakle ti daju krv. Oni koji putuju bez pasoša u Brisel, ti ne. Ti u Cicu.